Evo, gdje je, brate, ispjerana? I Matija, moj brat. Nema, mislim da gore ništa. Daj sad, gdje je, odmah, javi čoveka. Javi čoveka, jebate, zašto te plaću, sin? Čime, najavi, gdje je, alo? Tako je, ajmo veliki aplauz za Deja Izmjerana i Mateju! Idemo! Žurka, tek reći, sad će doći svi, Matejo. Rago, rago! Biće, biće, gdje će česti pjeti? Evo je biće, gdje će česti pjeti? Sve li ovdje, idemo! Idemo, mjau, mjau, došli Deja, brat! Idemo Cimaro! O, Kumaro, idemo! Bra! Šta pijemo je...